ljetna radionica zrakoplovnog modelarstva. Modelarski klub Zaprešić i ovog je ljeta u suradnji s Centrom za mladež organizirao radionicu zrakoplovnog modelarstva, namijenjenu modelarima početnicima. Polaznici uče izrađivati razne letjelice, padobrane i brodove, od papira i drugih materijala, kako bi dodatno razvili vještine rada rukama. Ono koje nemaju u školi, a to je rad s prstićima, savijanje papira, brušenje ovog drveta, rezanje, piljenje, ljepljenje, rezanje folije. Općenito mislim rad sa motorika prstiju, ruku. I u stvari svaka stvar koju naprave, to je funkcionalno, to leti, pada, ne znam, nešto se događa s tim. Sudjelovanjem na radionici djeca kvalitetno koriste vrijeme školskih praznika. Upisam se na radionicu da mi po ljetu leti ne bude dosadno. I zato što sam uvijek volio avione. Što si sve naučio? Naučio sam kako padobran radi, od čega je napravljen. Sve ljude je uvijek zanimalo letenje, a mene posebno. Zato kada letiš nemaš uopće nikakva brige. Ja sam se u ovu ljetnu radionicu odlučio upisati zato što bih htio naučiti kako se radi dobar avion od papira, makar doma znam raditi škarama, i da mi ne bude dosadno. Naučio sam kako se radi raketa ili strijela, avion od papira, i padobran. Grad Zaprešić uputio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2012. godinu. Prijaviti se mogu institucije i udruge koje se bave programom predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, športa i rekreacije, zaštite zdravlja i socijalne skrbi. Prijedlozi se mogu slati do 15. rujna. Podatke je potrebno poslati na posebnoj prijavnici koja se nalazi na web stranicama grada Zaprešića. 8. srpnja u Visokoj školi za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčelić održat će se promocija knjiga u izdanju škole Organizacijsko ponašanje u menadžmentu, autora Milana Jurine, Menadžment malog poduzeća Dragutina Funde i teme interesi opće psihologije, autora Ilije Živkovića. Početak je u 15.30 u dvorani 2 Visoke škole. Novoosnovani Autoklub Zaprešić poziva vas na svoj prvi veliki parti, koji će se održati u subotu 9. srpnja s početkom u 19 sati u Laganini baru. Očekuje vas izložba klubskih automobila uz DJ-a, hranu, piće i nagrade. 19. srpnja u gradskoj upravi s početkom u 19 sati održat će se 20. sjednica Gradskog vijeća grada Zaprešića. 23. srpnja u organizaciji Zavičajno-ekološkog društva održat će se Zaprešićke žetvene svečanosti, tradicionalna manifestacija uz međunarodnu smotru folklora.